tema koju je gospodin meni stavio na srce općenito, stvari o kojima proučavam proteklo vrijeme, jeste iz prve Ivanove poslanice. I ovoga, tako da, ono što sam zamijetio jeste da Bog snažno, snažno govori o bratskoj ljubavi. Da govori o zajedništvu i da govori o bratskoj ljubavi. Ja vjerujem, znate, da je to jedna tema koja je u crkvi zaboravljena. Možda u crkvama poput naše, ili takvim protestantskim pentekostnim crkvama se više priča nego nekakvim drugim religioznim mjestima, ali opet i dalje ja vjerujem da trebamo pričati i dovesti tu bratsku ljubav na jednu veliku razinu. Prva crkva imala je zajedništvo tako da su se oni svakoga dana nalazili. Vidite, oni su imali tako zajedništvo da ništa nisu nazivali svojim. Ako su imali jedan kaput viška, a vidio je da brat nema kaputa, on bi dao taj kaput. On nije razmišljao, a joj, imam Kelvin Klein kaput, pa šteta mi je ovoga, budem našao neku staru. Ne, oni su rekli, gledaj, mi ćemo to tako živjeti. I jučer sam razmišljao najveće o čovjeku koji se zvao Barnaba. Da je Barnaba, njega su nazvali sinom utjehe. On je bio osoba koja je očito u svome životu imala snažnu kuću tješenja. I pismo kaže da je on prodao neku njivu koju je imao i da je to dao apostolima. Znate, ljudi bi prodavali nekretnine i onda bi davali na službu Božju. I kaže Biblija da se svakom davalo po njegovoj potrebi da u crkvi nitko nije oskudjelao. Vidite, bilo je čudesno to. Ja vjerujem da je to stvarno bilo čudesno u vrijeme dok su Rimljani vladali svijetom, dok je bila velika posvuda glad, velike negativne stvari su se događale, crkva Isusa Krista je prosperirala. Oni su imali nešto i razumjeli su nešto što mi ne razumijemo očito danas. Vidite, zašto to govorim? Zato što neki među nama imaju nedostatke. I jednostavno ti nedostaci nisu susretni. I neki od nas imaju druge potrebe koje nisu susretnute. Biblija kaže da ovoga je tijelo Kristovo takvo, da ono je obskrbljeno svakom obskrbnom vezom. I vidite, ja ne znam, mi moramo otkriti, mi moramo proučavati zajedno, mi moramo biti ti koji će biti učenici riječi, kako bi otkrili stvari. Jer gledajte, svakovrsna obskrbna veza je materijalna, ali također duhovna. Ja želim otkriti u crkvi koji su to čudotvorci. I želim te čudotvorce u crkvi vidjeti. Kao što želim vidjeti one koji će biti poput Barnabe. Vidite, i jedna i druga strana jeste obskrba. Nešto je materijalna, drugo je duhovna obskrba. No svakovrsna obskrba. Biblija nam govori o svakovrsnoj obskrbi. I ja vjerujem, znate, da je crkva danas zbog nerazumijevanja zajedništva, bratske ljubavi, oštećena, skinuto je mnogo, mnogo bogatstva koje je Bog stavio. To ne znači da mi to nemamo, već da se to aktivira u određenom okruženju. Vidite, treba okruženje, treba određena temperatura da bi se voda sledila. Treba određena temperatura da bi se papir zapalio. Treba određena temperatura da bi voda zakipila. Svaka reakcija ima svoju okolinu u kojoj se dešava. Na isti način, Božja reakcija, nadnaravna sila, providnost, čudesne stvari imaju okolinu u kojoj se dešavaju. I ako mi stvorimo okolinu u kojoj će se događati te stvari će biti prirodne kao što dišemo. Jer je u prvoj crkvi to bilo tako. Vidite, kada je Petar, dok je bio zatočen u zatvoru, vidio anđela, on je rekao ono, vidio sam anđela. On je vidio anđela i išao za njim. Njemu je to bilo sasvim normalno. Zamislite da danas neko od nas vidi anđela. Najvjerojatnije bi napisao pet knjiga o tome, što je bilo danas ljudi radi. Prije to u prvoj crkvi bilo sasvim normalno stvar. Vidjeti anđela, vidjeti nadnaravne stvari. To je njima bilo ABC. Također, podijeliti kruh sa nekim. To je bila normalna stvar. Čitamo djela apostolska, čitamo poslanice. To je bilo normalno za rane apostole. Oni su tako naučavali crkvu. Zašto su tako naučavali? Pa to je Isusov nauk. To nije nečiji nauk, to je Isusov nauk. Isus kaže, ja ću čitati sve stihove danas iz prijevoda koji se zove Knjiga o Kristu. Našao sam zgodnim da su ovi prijevodi malo moderniji pa nam mogu malo bolje dočarati. Ovoga kaže u Evanđelju po Ivanu 17. poglavlje od 21. do 23. stiha, to je veliko svećenička molitva. Isus moli za tebe i za mene. Reci rekom sa strane, Isus moli za mene. Ali moli i za tebe.
Znate, Isus je molio za nas. Isus je molio za nas. Još uvijek moli. Mi nismo ostavljeni. Mi nemamo nekog koja je nekog dalekog Boga. Isus moli za nas. I cijelo 17. poglavlje Evanđelja po Ivanu je njegova molitva za tebe i za mene. Za njegove učenike. I uzet ćemo samo dio, premda ta veliko je bogatstvo u tome. Ali ajmo 21. i 23. do 23. stiha. Moja je molitva za sve njih da budu jednog srca i uma, baš kao što smo ti i ja, Oče. Ti u meni i ja u tebi, neka tako i oni budu jedno u nama, da svijet povjeruje da si me ti poslao. Vidite, mi radimo strategije evangelizacije. A Isus kaže, ja želim da oni budu jedno. I svijet će povjerovati. Znate, ja razmišljam, nisam to nikad izrekao, možda ovako javno što ću izreći, ali kada svijet vidi različite demoninacije u crkvi, kada svijet vidi, namjerno sam rekao demoninaciju, kada svijet vidi te stvari, on kaže kako Isus može biti podijeljen. Kako ovi vjeruju u jedno, ovi u drugo i onda se međusobno tuku. Pogledajte Belfast. Katolici na jednoj strani, protestanti na drugoj strani, kolju se. I svijet gleda sa strane i misli si nama takav Bog. Razumijete? Pritom ne želimo tužiti ni jednu ni drugu stranu. Isus je rekao, želim da budu jedni. I da svijet upozna da se biti poslao. Kada oni vide jedinstvo, i sada ne govorimo fiktivnom jedinstvu, političkom jedinstvu, govorimo pravom jedinstvu, da razumijemo tijelo Kristova, tajnu tijela Kristova, tajnu zajedništvo Kristu Isusu. I Isus kaže da svijet pozna, prepozna da se biti poslao. Da kažu ljudi, vi ovo su Isusovi učenici, oni stvarno reprezentiraju Isusa u najboljem svijetu. Različiti su, ali opet su ujedni, opet su ujedni. On kaže, ja sam im dao slavu koju si mi ti dao da budu jedno, kao što smo i mi, ja u njima, ti me. Što nas spaja? Slava. Ko nas spaja? Slava. Koja je to slava? Duh Sveti. Duh slave. Koji je od tebe, koji je od mene. Mi ne možemo biti jedno po političkim nazorima. Vidite, danas mnogi kršćani ulaze u političke saveze. Ovi su protiv abortusa, ovi su protiv ovoga i onda oni uđu u politički savez. Nedavno su se mnogi kršćani različitih denominacija i konfesija u našoj zemlji ujedinili u vezi ovog referenduma. Ali znate, drugi dan poslije referenduma opet je svako zauzeo svoju poziciju. Svaćate? To nije bilo ujedinjenje u slavu. To je bilo ujedinjenje u političkom svjetonazoru. I nije to loše. Ok, hvala Bogu, barim su se oko nečeg složili. Ali stvar jeste u tome da Bog želi da mi primimo slavu i da nas ta slava ujedini. Kaže, ja sam im dao slavu koju si mi ti dao, zašto? Da budu jedni. Slava ima svoj razlog. A to jeste da nas ujedini. Duh slave, Duh sveti. Jeste u meni, kao što je u tebi. Pogledajte stihove koje pišu na ovoj slici. Uistinu, svi smo mi kršteni jednim duhom u jedno tijelo. Ja vjerujem da je Božja želja da razumijemo da postoje različiti pokreti, ali da razumijemo da svi imaju isti korijen. I da sve ove vatre gore iz istog korijena, iz istog duha slave. Ovo je vizija koju meni Bog pokazuje, ne mnogo godina. Ja sam to pretočio u sliku, jednostavno uvijek bude ispred mene, da ne zaboravim da uvijek postoji ovakva slika. To je slika mi more. Sedam duhova Božih, ali jedan je duh, jedan je Bog koji daje te duhove. Različite su manifestacije, ali je jedan duh. Isus kaže, ja želim da budu u toj slavi i da u toj slavi budu jedno. I slušajte sad ovo, ja u njima, ti u meni, da budu savršeno jedno. Tako će svijet spoznati da si me ti poslao i shvatiti da ih voliš kao što voliš me. Tada će svijet shvatiti. Krist je jedno sa Otcem. I njegova je molitva da ti i ja, po primjeru trojstva, imamo takvu jedinstvo. Da budemo jedni. Ovo, pastore, teške su ove riječi. Kako ćemo to izvesti? Prva Ivanova poslanica, prvo poglavlje od 5. stiha, Bog kaže, ovo nam je poruku dao Bog jer prenesi po vama. Bog je svjetlost. I u njemu nema nikakve tame. Tvrdimo li da smo zajedništvo s njime, a i dalje živimo u duhovnoj tami, lažemo i ne živimo u istini.
Ali živimo li u svjetlu Božje nazočnosti, kao što Krist živi? Imamo zajedništvo jedni sa drugima i krv Isusa Krista, njegova sina, čisti nas od svakoga grijeha. I mi vidimo ovdje jednu situaciju, Bog koji je svjetlo i u kojem nema nikakve tame, naše fizičko moku je nevidljivo. Mi ga ne možemo vidjeti. On prebiva u slavi. Negdje piše da prebiva u nepristupačnoj svjetlosti. Ne možemo pristupiti. No ipak on se želi manifestirati. I Biblija govori o tome da smo mi djeca svjetla. Doživjeli smo objavu Božje ljubavi, prihvativši Isusa Krista u svoje srce. Nismo nikakvi supermeni, no činjenica je ova, tebi je svjetlo. Zato što je Bog u tebi. I često mi kad kažemo, čitamo ove stihove, Bog je svjetlo, mi mislimo na nešto izvana. Neku slavu, manifestaciju slave izvana, ali imam jedno iznenađenje za tebe. To svjetlo se nalazi u tebi. U tebi je svjetlo, Duha Svetoga. Slave Bože, u tebi jeste svjetlo. I onaj koji hoda u svjetlu, nalazi ohrabrenje, nalazi okrijepu u onima koji također hodaju u svjetlu. Svjetlo privlači svjetlo. Svjetlo privlači svjetlo. David kaže u nekom psalmu, čeznem za svetinom zemlju. Čeznem. Znate, mi smo blagoslovljeni, imamo internet, imamo različite medije i možemo biti u kontaktu sa mnogim svjetima, ali imaju ljudi u svijetu koji možda imaju jedan u cijelom gradu od kršćana i zamislite, taj čovjek čezda za nekim koji će samo reći ja vjerujem u Isusa. Uopće mu nije bitno u koju crkvu on ide, čemu, kako, komu je pastor, samo želi susresti nekoga da jednostavno kaže da ja vjerujem u Isusa. Čezda za svjetlo. I vidite, mi danas smo blagoslovljeni jer ovdje ima puno svjetla. Amen. Ovdje ima puno svjetla jer je Bog svjetlo. Aleluja. I ti stihovi govore također da svjetlo predstavlja Božju nazočnost u našim srcima. I ta nazočnost ima svoj rezultat, a to je naše međusobno zajedništvo. Aleluja. Božja slava, Božja prisutnost na temelju ovih stihova se očituje u našem međusobnom zajedništvu. Također nam Bog govori ovo, postoji očišćenje na svijetu. Postoji opravdanje. Sama prisutnost djeteta svjetla u tvome životu čini te otvorenijim za pravednost. Kada ti razgovaraš sa nekim bratom ili sestrom kršćaninom, ti ćeš paziti šta govoriš, kako govoriš. I možda ćeš se čak i otvoriti i razgovarat ćeš sa njime. I podijelit ćeš sa njime svoje sumnje, strahove, možda čak i grijehe. No, šta đavo radi? On nas pokušava izvući iz tog zajedništva. Kako bi otišli gdje? U svijet. Gdje ljudi ne pričaju takve stvari, već gdje ljudi imaju maske. Gdje ljudi imaju maske, gdje ljudi farbaju jedni druge. I na neki način nas nagovara da postanemo i mi takvi. Postoji odgovornost u svijetu. I te odgovornosti su mnogi svjesni. I zato svjesno odabiru tamo. Isus kaže, riječ Bože kaže onom na mađaju u prvom pogledu, svjetlo je došlo na ovaj svijet, ali su ljudi više voljeli tamo, jer su djela bilo više, jer su djela bilo zlata. Vidite, postoje odgovornost u svijetu. I nekada ljudi ne žele biti odgovorni jedni drugima, onda kažu, goodbye, ja ću činiti što ja hoću. Zapakiraju to u slobodu i kažu, mene nije briga. No Bog kaže, postoji opravdanje grijeha, a drugim rječima to jeste odgovornost. Zajedništvo ili svjetlo otkriva grijehe, otkriva slabosti. Aleluja. Biblija kaže, neki grijesi idu pred ljudima, neki idu za njima. Vidite, neki grijesi, ti koji se vide, to je okej. Ali znate, ovi koji idu za nama, lupe nas kad se najmanje nadamo. I zato je dobro živjeti u svjetlu, da ti grijesi koji idu za nama, dođu ispred nas. Znate kako to se događa? Tako što će brat ili sestra s kojim živim u svijetu reći, hej brate, sestro, ja vidim tvoje grijehe, vidim tvoje slabosti, vidim nedostatke, i hoćeš da ti pomognem. Hoćeš da ti pomognem. Hoćeš da te nekako ohrabrim. Znate, i to svjetlo ima različite alate.
Može biti propovijedanje, dušebrižništvo, može biti razgovor, debate, čitanje zajedničko, proučavanje Biblije i tako dalje. To su sad različiti alati o kojima ne moramo nužno sada diskutirati. Prva Ivanova 2.9 do 11. Tko god kaže da živi u Kristovu svjetlu, a mrzi brata svoga još od tami, tko voli svojeg brata, živi u svjetlu i nikoga neće savlazniti. Savlazniti znači navesti na gen. Tko mrzi brata, luta u duhovnoj tami i ne zna kamo ide, jer mu je tama zaslijepila oči. Vidite, ono što jeste, ponovno ćemo naglasiti, svjetlo podrazumijeva nazočnost Božju koja se manifestira kroz tvoje i moje zajedništvo. Dakle, ne znam da li vi, ali ja moram ovo priznati. Kad sam sam, često mi nije toliko zabavno, evo kad sam sa nekim bratom ili sestrom, kad zajedno molimo, kad zajedno diskutiramo i tako dalje. Nekad, znate, ima vremena kad uživam sam, ali to su rijetki petki, ja bih rekao. Ali kad se susretne sa braćom i sestrama, bilo koji dan, bilo mi drago, bilo mi krivo, ja se uvijek okrijepim, ja se uvijek nekako napunim. Znate zbog čega? A upravo zbog toga što to svjetlo Božje u meni i na neki način ide prema tebi, to je ona zona kraljevstva Božjega i to svjetlo je tvoje koje u tebi ide na mene. I to se svjetlo međusobno dotiče i mi smo ispunjeni, mi smo radosni, mi smo okrenjeni. Imaš neki koji vole biti na taj način u zajedništvu. Znate, ja volim biti u zajedništvu s vjernicima. Znate, no zajedništvo ne podrazumijeva samo razgovor, debate i teologiju. Zajedništvo ili grčki koinonija jeste suživot jednih i drugih. Možda je bolje reći suživot nego zajedništvo. Moramo naučiti živjeti zajedno jedan sa drugim. Znate, crpiti i davati. Jer Biblija nam objašnjava to na način da smo mi tijelo. I tijelo je sve međusobno povezano i znate, srce crpi iz pluća, pluća crpi iz srca, ruka crpi iz srca kroz koje pumpa krv i tako dalje i tako dalje. To je međusobni suživot tijela. I Biblija nas nije pozvala na haleluja, brate, blagoslovljen dan, haleluja. Znate, Biblija nas nije pozvala na to, ona nas je pozvala u svijetlo, u zajedništvo gdje ja mogu vidjeti u tebe. Intimnost, gdje ja mogu vidjeti u tebe, gdje ti možeš vidjeti u mene. I naravno, ti i ja smo u savezu jedni sa drugima. I savez sa Bogom podrazumijeva savez sa Božim narodom. Ne ide jedno bez drugoga. O tome smo govorili. Horizontalna usmjerenost, vertikalna usmjerenost, horizontalna dijalog. Kad smo spojeni s Bogom, mi smo spojeni sa narodom Božim. I vidite, stvar jeste u tome da mi trebamo naučiti da u savezu imamo svoje obaveze. I Bog kaže u ovoj poslanici da je obaveza ljubiti. To je obaveza. To nije odabir. O, volit ću koga hoću, neću voliti koga neću. Biblija kaže, ako ne voliš svoju svog brata, ti ga ubijaš, ti su ubojica. Ću malo kasnije govoriti. Ako nekog ne podnosiš, mrziš, činjenica je ovo, ti ne možeš biti često. Neko ti ide na živce i ti ne možeš biti. I nažalost, znate, neki ljudi su si uzeli taj luksus i kažu zbog tog i tog ja ne dolazim u tu određenu crkvu. Mržnja zaslijepljuje, a ljubav prosvjetljuje. Mržnja zaslijepljuje. I kada ne podnosimo, mrzimo nekog, mi vidimo samo negativne aspekte tog čovjeka. Nama on ide na živce zato što je, na tri točke, i dode sve epitete. Ali ako mi imamo ljubav, znate što će se dogoditi? Ljubav će prosvjetljati. Kroz tu tamo, u one dobre osobine koje svako od nas ima. A svi pripadamo Kristu, na početku smo rekli imamo svjetlo. Ja mogu da vidim. I to svjetlo mora na svjetlo tamo. Ne je nužno na način da ta tama bude cijelo vrijeme konfrontirana i da te samo ispraja, nego rasvjetljuje tamo da je mogu kroz tu tamo imati zajedništvo sa svjetlom. Razumijete, tama zaslijepljuje, ljubav prosvjetljuje, mi moramo očistiti svoje odnose. Moramo očistiti. Znate,
Ono što jeste, kada osoba ne želi dolaziti u crkvu zbog nekoga, to je samo dokaz da mu je tama zaslijepila oči. To je dokaz da mu je tama zaslijepila oči. I ne samo to, već druge povodi sa sobom ili sa blažnjava da čini ste grijeh. Jer pismo kaže, a tko voli svojega brata, živi u svjetlu i neće se sablazniti. Drugim rečima, ako tko mrzi svoga brata, živi u tami i sablaznit će ga. I mnogi ljudi danas jesu van crkve, jer netko si je dao luksus. Reći, ja imam pravo ne biti u zajedništvu. Meni je to Bog rekao, nije to Bog rekao. Bog ti to nije rekao. Jer to ne piše u riječi Božje. Prva Ivanova 3.1. Gledajte koliko nam je ljubav Otac darovao da se možemo nazvati djecom. Božom djecom, a to jesmo. Možemo li vidjeti? Ne samo u meni. Vidite, imam govore u množini. Oni kaže, gledajte koji u meni ljubav pokazao da se mogu ja zvati sinom Božim. On je rekao, gledajte koliko nam je ljubav Bog pokazao da se možemo zvati djecom Božom. Drugim rječima, pogledaj u susjeda, pogledaj za sebe ispred sebe i pogledaj kolika je ljubav izgledana. Pogledaj kolika je ljubav izgledana. Pogledajte, okrenite se, pogledaj. Svako od vas jeste svjedočanstvo da vas je Bog darivao svojom ljubavom kako bi se zvali djecom Božom. Ali okrenite se, pogledajte ljubav Božju oko sebe. Pogledajte ljubav Božju. Čudesna je ljubav. Pogledajte. Ivan kaže, otvorite oči. A dobro, i stolice su tu, aleluja. Znate, Ivan kaže, otvorite oči, pogledajte, da se možemo zvati djeca Božja. To je čast. To je čast. To je velika pozicija u duhovnom svijetu. Ali kaže dalje, kaže, ali ljudi koji pripadaju ovom svijetu ne poznaju Boga, pa ni ne mogu razumjeti da smo mi njegova djeca. I vidite, ljudi katkada djeca Božja traže svoj identitet u svijetu. A ja vam kažem, identiteta u svijetu za djeca Božja nema. Ti ne možeš naći svoj identitet van svijeta, u tami. Ti nisi tamo. I vam kaže, pogledajte koja nam je ljubav. I onda kaže, ali to ne mogu prepoznati oni koji su svijeta. Da li vam je neko iz svijeta kad je rekao, a znaš šta, ne vidim ja baš to što ti pričaš o tebi. Aj ti to meni, ne znam, dokaži, pokaži, objasni, razjasni. I onda se ti trudiš, bi dobar, super, prema svima i sa svim, ali ljudi i dalje traže od tebe neki dokaz. Znate, to dobro je, dobro imati svjedočanstvo, to nije loše, Biblija traži od nas nekako svjedočanstvo. Nemojte mislim da je to eto tako, ja ću sad živjeti kako ja hoću. Da, Biblija traži od nas svjedočanstvo, ali mi smo dužni poistovjetiti se sa standardima ovog svijeta. Znate, sad jeste u tome, neki standardi kraljevstva Božjega su za ovaj svijet ludost. Ja kad kažem, kad je mene moja mama pitala, to je bilo davno, pa dobro, pa u toj crkvi, kad mi dajete novce, pa rekao, da, pa koliko? Pa ja rekao, desetinu. Koliko? Pa desetinu i više. I onda si ona računala, ajme meni. To je strašno. Ja, je to bilo strašno, ona ne razumije život u svijetu. Nije razumjela tada, možda je bolje tako reći. Jednostavno, to je mi bilo čudno. I on, i gdje bi ja sad stigao kad bi ja išao objašnjavati i trudio se glumiti pred onim svijetom da sam nešto što nisam? Pa jesam ono što jesam. Dijete Božje. I moje je zadatak živjeti kao dijete Božje. Znate, mi ne možemo vidjeti puno ljubavi i pravednosti u ovome svijetu. Jer ovaj svijet ne razumije ljubav i pravednost Božju. Ne pravdu, nego pravednost Božju. I to nas može često poljuljati. Zato nam Ivan kaže, gledajte jedni u druge. Djecu Božju. Prepoznaje ljubav koju je Bog iskazao njemu, njoj ili njima. Kako je Bog pokazao? Pa koliki od nas damo svjedočanstvo kako smo se spasili? Raznoliko. I kad slušamo kako smo se spasili, to jeste raznolikost Božje ljubavi. Kad čujemo iscijeljenja, kad čujemo čudesa, kad čujemo Božju milost, to je raznolikost Božje ljubavi. I mi možemo čitati novine i reći, oj, ništa ne događa. Zatvoriti novine i biti u depresiji. Ali možemo doći u crkvu i čuti zahvale.
da je nečiju sestru Bog iscijelio od raka. I onda možemo reći, gledaj ljubav koju je Bog pokazao svoj djeci. Razumijete? Na taj način mi trebamo okrenuti svoj pogled od svijeta ka djeci Božoj. Trebamo pročistiti svoje oči i duhovne i naravne. I prestati tražiti standarde u svijetu, već biti primjer onima kojima želimo biti standardnici. Mi često kažemo ovo, neki ljudi u svijetu su bolji od onih u crkvi, to nije istina. Znate zašto nije istina? Zato što ti ljudi, iako su dobri u svijetu, ne mogu nikako ući u kraljevstvo nebesko ako ne dođu u Kristu. To nije istina, nisu bolji. Nisu bolji, jer je Isus rekao da su oni koji su, da je svako, kaže, Ivan Krstitelj je najveći od svih ljudi u licu zemlje, kaže, najmanji u kraljevstvu Božjem je veći od Ivana Krstitelja. Drugim rječima, postoje ljudi koji su stvarno veliki u ovome svijetu, ali čujte me, i najmanji u kraljevstvu Božjem veći od njega. Ti si u kraljevstvu Božjem, laži reći da je neko u svijetu bolji od nekog tvoj brata ili sestra, ti griješiš protiv tijela. Mi moramo to razumjeti. Ja sam čuo puno puta te stvari i puno puta sam se složio i kada sam proučavao ove stihove, ja sam se morao pred Bogom kajati. Jer sam neke ljude u svijetu smatrao boljima od ljudi u crkvi. Boljima po mojim standardima. Ali mi smo pravednost Božja u Kristu Isusu i ta se pravednost ne može zaslužiti ni jednim djelom, već Kristom Isusom. I ovdje smo pred Bogom svi isti, da, činjenica je da Bog traži od nas da živimo pravedni život, ali današnja tema nije pravednost. Budemo se ponovno, uskoro, prvo Ivanovu na temu pravednosti, ili ima nekoliko tema koje on obrađuje svoje poslanici međusobnih misa. Jedna je stvar, život u svijetu, to je zajedništvo, je danas više u tome staviti naglasak. Idući puta ćemo možda govoriti o toj pravednosti. I ono što jeste, mi moramo prepoznavati Boga među nama i u nama. I Ivan kaže u 1. Ivanovoj 3.10, pa zatim 14. do 18. 23, spojit ću sve stihove u jedan. Znači 3.10, 14. do 18. i 23. Božja se djeca od đavolske raspoznaju po ovome. Tko ne čini pravde i tko ne voli braću ne pripada Bogu. Volimo li svoju braću, značimo da smo prešli iz smrti vječni život. Onaj tko ne voli, još uvijek je mrtav. Tko god mrzi svojeg brata, u srcu je ubojica, a znate da nijedan ubojica u sebi nema trajnog vječnog života. Pravo smo ljubav spoznali jer je Krist za nas dao svoj život. Tako smo i mi dužni, recimo dužni. Dužni. Dužni smo dati život za svoju braću. Ali ima li tko zemaljskih domara te dobro živi, a vidi svojeg brata u potrebi i ostane pred njim tvrda srca, kako da Božja ljubav ostane u njemu? Nemojmo, djeco draga, voditi samo riječju i jezikom, već djelom i iskreno. A njegova je zapovjed da vjerujemo u ime njegova Sina Isusa Krista i da volimo jedni druge kao što nam je On zapovjedio. Vidite, ovo što bi ja volio naglasiti jeste da naša vjera u Isusa Krista ima svoje plodove. I ta vjera, ta osoba koja prakticira, koja kaže ja vjerujem u Isusa, mora tu svoju vjeru pretočiti u ljubav. Ne možeš ostati samo na riječima, pretoči ju u djela. Ljubiti Boga znači vršiti njegove zapovjedi, a ta zapovjed jeste da ljubimo jedni druge. Kada vidimo brata u potrebi, ljubav Božja u nama govori šta? Pomozi. Ljubav Božja u nama govori pomozi. Logizmos. Logika kaže, ali zato što ja ne želim pomagati. I onda navedemo argumente. Ali ljubav Božja, vidite, Ivan daje tu otkrivenje. Često se tu postavljalo mnogo pitanja i debata i mogli bi debatirati o tome. Kada kome pomoći, a kada ne? Kada smo dovoljno pomogli, a kada nismo pomogli? Ivan kaže, vidi li tko brata tebe? To je odgovor. Tu nema pitanja, o, ja sam mu pomogao milijun puta. Jel ne vodi? Jel ga vidiš? To je tvoj poziv. Je radikalno zvuči, da? Puno radikalno.
Ali ja vam kažem, nije li Krist to vidio? Amen. Nije li Krist nas vidio? Koji smo bili protivnici križa. Živjeli kako smo živjeli, ali on je vidio to. I rekao, znaš šta mi je briga? Ja vidim iza toga. Vidio je oni stotine, tisuće, milijone koji su ga odbacili, koji su u njegovo ime klali, ali on je i dalje vidio kroz to. Vidio je tebe, vidio je mene. Vidio je milijone, milijarde drugih koji su živjeli pravedno i živjet će pravedno. I zato Biblija kaže, vidjeli ti ko vrata nema. Neka ne otvrne svoje srce, neka ne okrene svoj pogled, neka mu pomogne. To je zajedništvo. Zapitajmo se, vidimo li potrebe koje naša braća i sestre imaju ili okrećemo samo glavu od toga. Vidimo li, dopuštamo li se da vidimo. I sad je tu jako bitno zadefinirati braća i sestre. Ne netko ko se pravi bratom, nego onaj tko je brat. Jer braću i sestre prepoznamo tome, po tome ako netko ljubi braću i sestre. Čujte me, ovdje nije Isus rekao, jest, apostol nije rekao pomozi svakom, pomozi sirotu na svoju sramotu. On je rekao vidjeli tko brata. A djeca Božja, djece đavolske, se razlikuju od tome što djeca Božja ljube. Djeci čalostne brze. Po tome smo prešli smrt i u život. Što to je što ljubimo? To je Ivan rekao. Neki ljudi, nažalost, su se prevarili, pomogli su onima koji nisu djeca Bože, samo su glumili da su na nam poleženi djeca Bože. Znate, ovaj je kršćanin dok mu treba, onda je musliman kad mu treba, onda je jedan svjedok i budista. Ja se sjećam, jedan mi je u Rijeci došao i bio, ja sam gladan, ja sam ovo, ja sam ono, ja sam uzeo, skupili smo nešto za tog čovjeka i kaže, na odlasku kaže, evo sad idem kod Jehovinih svjedoka se nađe. Ja rekao, znaš kad ćeš dobiti više kod nas? Nikad pa ni onda. Lijepo sam ga zamolio da više ne dolazi, dok se ne odluči slijediti Krista. Jednostavno stvar. Djecu Božju, djecu Svetosku poznaju. Bog nas poziva da svoje živote posvetimo ljubavi, ako smo uistinu spoznali pravu ljubav. Vidite, poslanica Ivanova, prva Ivanova je napisana nakon što se Ivan vratio iz Patmosa. Znate, biti prognan na nekakvom otoku koji je kamen i stijena i vratio se nazad nakon određenog vremena, nakon što je dobio objavu od sedam crkava, Ivan razumije što priča, prošao je kroz teške stvari. I on kaže, prava ljubav, prava ljubav, prava ljubav. Znate, ti i ja moramo razumjeti da nam Biblija govori da je mržnja oblik ubojstva. Mržnja je sebična, a ljubav daje. Mržnja odnosi život dok je ljubav životvorna. Ljubav će uvijek odnijeti život. Mržnja će uvijek odnijeti život. Zbog mržnje su se hvali narod. Kako da Božja ljubav ostane aktivna u nama? Tako što ćemo je pokazivati. Ona ne može ostati latentna u nama. Mi ne možemo reći, ja imam Božju ljubav, gdje je Božja ljubav negdje unutra skrivena. Bog nam kaže, kako da Božja ljubav ostane u nama, ako mi to ne pokazujemo. Mi moramo naučiti pokazivati tu ljubav, iskazivati tu ljubav. I to su djela ljubavi, činjenje ljubavi tebe. Znate, i stvar jeste u tome da mi moramo razumjeti da je opraštanje, dobronamjernost, u stvari želja koju ljubav Božja stavlja u nas. Moje pitanje nama svima, reagiramo li po tom poticaju? Vidite, dobronamjernost i nepraštanje je želja koju Bog stavlja u nas. Ali to nije, on nas ne upravlja daljinskim upravljačem. On kaže sami, želju u tebe ti možeš ignorirati, ili ti možeš slijediti. Ljubav je dobrostiva, dobronamjerna. Ljudi koji daju ljubav, oni su dobronamjerni, nemaju figu u džepu. Ako stvarno slijedimo te poticaje, ljubav se u nama još više ukorijenjuje. Ali ako ne slijedimo te poticaje, mi sami iskorijenjujemo Božju ljubav. Otvrđujemo svoje srce i postajemo gorki, tvrdi.
poput ovog svijeta. Ljubav nije samo emocija ili skup odredbi, to je stil života koji smo pozvani živjeti. Mi smo se obavezali u stvari. Mi smo se obavezali, kada smo prihvatili Krista, mi smo se obavezali živjeti tako. I onda kaže Ivan, ljubljeni ne ljubimo samo riječima, već dijelom i iskreno. Ljubav se ne očituje u pričanju, već u dijelima iskrenosti. Koja su to dijela ljubavi? Pogledaj potrebu, ispuni tu potrebu, ako možeš, koliko možeš, to je dijelo ljubavi. Iskrenost. Iskrenost nije, ja ću ti reći što ti imam za reći, onda ću ti okrenuti leđa i pustiti te da si razmišljaš to što sam ti rekao. To nije iskrenost, to se zove izbacivanje negativnosti u nekoga. Iskrenost je ovo, brate, ja vidim, sestro, ja vidim, to je problem, kako ti mogu pomoći, jer vidim da štekaš, vidim da se spotičeš o tom. Neću negirati to, ja sam iskren prema tebi. Ne budeš besredio, sredila to u svom životu. Spotačeš, nećeš moći ići dalje, ali ja imam sposobnost da ti pomognem. Kako da ti pomognem? To je iskrenost. Iskrenost nije, ti si takav, idi mijenjaj se. To nije iskrenost. To je istresanje. Osuđivanje. Bog ne želi da mi takvi budemo. Ljubimo dijelom iskreno, aleluja. Mi nismo pozvani ljubiti samo one koji nam odgovaraju. Isus kaže, nemojte biti poput onih koji pozdravljaju samo one koje tako cijenite u Bogu. Ovo tako je lako biti sa onima koji nam odgovaraju po nekim našim standardima. Tako je lako se smijati s njima, tako je lako družiti se s njima, tako je lako provesti vrijeme sa njima. Ali Bog kaže, ljubi one koji ti se protive, ljubi one koji te progone. Ljubi one koji ti nešto duguju ili kojima si ti dužan. To je svjedočanstvo da je ljubav u nama. Ljubav je ljubazna jer smo mi. Ljudi kada imaju nešto protiv nekog, često nisu ljubazni, nego su grubi. A ti si moj brat, ali ja imam pravo te ukoriti jer ja sam. Ja te držim u šacu. Znate šta je to? To je crkvena politika i biznis. Isus bi uzao bič i stjerao te van. Halo, ja znam da sam grub. Ali Isus je došao u hram. I biznismen je istero iz hrama. Ja ne govorim da ti ne budeš biznismen, ali ti govorim da je opasno trgovati u crkvi. Jer Isus će uzeti bič i namlatit će te. To je jedino mjesto. Jedino mjesto. Gdje Isus uzeo bič i gdje je postupio vrlo okrutno. Vrlo okrutno. Ja te držim na lancu jer mi duguješ. Ja te držim na lancu jer sam ti ovo i ono učinio i ovo i ono uslugu. Come on, odsjeci taj lanac. Odsjeci taj lanac u Isusovo ime. Odsjeci taj lanac, ja te molim, brate, sestro, odsjeci, živi u ljubavi. Ja imam jednu dobru bosansku riječ za tebe. Bosanska riječ zove se avali. Avali, brate. Amen. Ili pusti, da, ali avali, to mi je baš super. Prva Ivanova 4.18. U ljubavi nema straha, jer savršena ljubav izgoni svaki strah. Strah i ljubav se nakidu. Ne mržnja je ljubav. Danas ti se kaže, ljubav je protiv mržnja. Ne, ljubav je protiv straha, to je ljubav. Ljubav je protiv straha, mržnja je samo proizvod uplašenog čovjeka. Strah, kaže, savršena ljubav izgoni strah. Bojimo li se, to je zbog straha od kazne, što pokazuje da njegova ljubav u nama nije savršena. Ja sam prije bio osoba koja je voljela se posvađati s dobro. Ali naučio sam jednu stvar, da dobar konflikt se može odraditi bez da se posvađaš s osobom. Jer je izlazak iz konflikta pomirenje. Ja sam mislio da je konflikt konflikta nadi. Ajmo se dobro posvađati. Dobro si načastiti, okrenuti i otići. Ali nije. Konflikt služi da bi ga nadvladali. Konflikt je brdo
koje trebamo nadvladati. Konflikt nije brdo koje trebamo pokrivati. Konflikt trebaš nadvladati. I ako imaš strah od konflikta, pokazuješ da ljubav nije u tebi. Vidite, neki ljudi se posvađaju s nekima samo zato da bi imali izgovor da ne budu blizu nekim. Ali ljubav izgovi svaki strah. Čega se bojiš? I zašto želiš biti u tebi? Čega se bojiš? Što te podsjeća o toj osobi na tebe možda? Što te podsjeća? Čega se bojiš? Pismo kaže da savršena agape, Božja ljubav izgovi svaki strah. Da je Isus došao pred učenike, šta je rekao, ne bojte se. Savršena ljubav bila je očinjala. On nije došao smađati se. Nije rekao mi Petru, zašto si me zanijekao? Niti je rekao njima, aha, jeste otišli, jedno je Ivan nosno. Koji ste vi likovi, aj Bog, ja ću samo silu. On ima kloma. Ne. On je pitao Petra, ljubiš li me? Ljubiš li me? Petar je rekao da, ajmo, idemo skupa. Vidite način kako izbjeći konflikt, kako taj strah u nama da suzmimo, jeste ljubav. Ljubav! Ljubav nikada ne prestaje. Ljubav nikad ne prestaje. Jer taj izvor je Bog, a Bog nema ni kraja ni konca. I ti uvijek možeš iz tog izvora koji je Bog, iz izvora ljubavi, dati ljudima. Da, ne da moramo moliti, nekad moramo umrijeti sami sebi, Galačanima 2:22. Ne živim više ja, već Krist u meni živi. I život koji provodim po vjeri u Isusa Hrista. Ne živim ja, ne žive moji stavovi. Čitam malo više Bibliju. 1. Jovanova 4:7-12, zatim 20. i 21. stih. Volimo jedni drugi, dragi moji. Jer ljubav dolazi od Boga. Svaki koji voli od Boga je rođen i poznaje Boga. Tko ne voli, nije upoznao Boga, jer Bog je ljubav. Wow, koji su ovo teški stihovi. Mene ovo zbunjivalo. Znate, ja sam mislio, Bože, ali ja jedna znači, nemam prava mrziti. Da, nemaš prava. Ja ovo ponovno kažem, ja tumačim ovo na temelju onog čovjeka koji je prošao Patmos, koji je prošao križ, to je gledao je Krista na križu, gledao je Bogu, gledao skrsnuće, bio je progonjen. On nam govori iz vlastnog iskustva. On nam govori iz debelog iskustva. On nam ne govori, znate, on je filozof, on je neki Platon. On cijeli dan razmišlja, a on tamo on je Grčka. Njega su progonili, njega su bičevali, njega su tjerali iz grada u grad, prognali ga na otok. Bio je sam. I on kaže ovu stvar, ako mrzim, ja ne poznajem Boga. To njima kaže apostol koji je preživio jedini. Zamislite, on je u svom srcu mogao imati mržnju prema svim Rimljanima i prema svim Farizejima, jer su svakog do jednog njegovog prijatelja ubili. On piše posljednicu kada ni jedan od 12-orice, to jest 11-orice, više ne može dobiti. Niko više, on sam stoji. Petar je razapet na križu. Drugi apostoli bili su kuhani ulje. Oguljena im je koža bila. Kamenovani su bili. On je mogao uzeti to kao izgovor za mržnju prema rimskom carstvu, prema farizejima, prema židovima. Ali on rekao, ako mrzim, ja ne poznajem Boga. Ako mrzim, njegovog brata su ubili. Kaže, ako mrzim, ja ne poznajem Boga. Ovo su snažne riječi. Ovo su izrazito snažne riječi. Ova jedna od meni, rekao sam mnogim ljudima, najnepoznatijih poslanica. Jer je snažna, moćna, u sebi nosi tajnu koja može promijeniti tvoj i moj život. Čujte me, Bog je svoju ljubav prema nama iskazao tako što je poslao svog jedinorođenog sina na ovaj svijet da po njemu imamo vječni život. To je prava ljubav. To je prava ljubav. Mi nismo voljeli Boga, ali On volio nas i poslao je svojeg sina kao žrtvu pomirnicu za naše grijehe. Budući da je On toliko volio nas, dragi moji, i mi moramo voljeti jedni druge. Boga nikada nitko nije vidio. Kako nije vidio kad je on vidio Isusa u vizi? Ko će to?
to nije bilo pred tronom tamo. Hoćete imati vizije. Razumijete? On kaže, nikada niko nije živ stao pred Boga i postao i vratio se nazad. Očito je to sve bilo nešto u vezi vizije. On kaže, Boga kojega niko nikad nije vidio. Ali ako volimo jedne druge, Bog živi u nama i njegova je ljubav u nama potpuna. Kaže li to? Ja volim Boga, a mrzim brata svoga, lažac je. Jer ako ne volim brata svoga kojeg vidi, kako može vidjeti Boga kojega nikada nije vidio? A Bog nam je zapovjedio da moramo voljeti ne samo njega. Meni je ovo super, ta Božja nesebičnost. Nemojte voliti samo mene. Volite svog braća i sestre. Kao da nam Bog govori, ako me zbilja ljubiš, ćeš voljeti svoga brata i sestru. Kao da nam to Bog govori kroz ove stihove. Aleluja. Bog očekuje od nas. I bratska ljubav je temelj zajedništva u crkvi. Ako želimo imati ono zajedništvo koje Bog želi da imamo, mi ćemo jedni drugima morati oprati noge. I ne misli sad da ćemo doći s laborima i prati noge jednim drugima, već taj čin kojim je Isus pokazao pranje nogu svojim apostolima, on je rekao, ja sam koji sam najveći, služim vama najmanjima. I te noge koje je uzeo i oprao, to je doticaj s ovim svijetom. Kad kada ćemo mi morati uzeti onoga koji je dotaknuo dno ovoga svijeta i koji nam se možda gadi ide na živci i uspjeće reći, operi mu noge. Operi taj dio koji ti se toliko gadi. A crkva šta radi? O, on je sagriješio. Mi smo sveti, on je prljav. Isus je rekao, ja ne operem noge, ti nećeš imati udjela sam. Moramo naučiti da pokazivati ljubav znači i otkupljivati, pomagati drugima da nam valio svoje vjeru. I ti grijesi su gadni, smazani, smrdljivi, odvratni, ali mi trebamo primiti u svoje ruke i očistiti ih vodom riječi i Duha Svetog. Pismo kaže u Ivanovom evanđelju 13. poglavlje 1. stih, večer uoči Paske, znajući da je došao trenutak da ode sa zemlje svojem ocu, voleći svoje koje su na svijetu, Isus je iskazao učenicima ljubav do vrhunca. Kako? Tako što im je oprao noge. Kakve veze ljubav sa pranjem nogu ima? To je proročki čin, ovo što sam malo prije govorio. Jesi li spreman otkupiti, oprati noge onomu koji je puno niži od tebe? Jesi li spreman? O ne, ja samo kad mi pastor kaže to radim. Bog me zove na promjenu. Amen. Amen. Iskazati ljubav do vrhunca. Znači potpuno se poniziti služeći drugima. Potpuno se poniziti služeći drugima. 1. Ivanova 5.16. Vidi li tko brata da čini grijeh, koji nije smrtonosan, neka moli i Bog će takvom bratu dati život. Postoji smrtonosni grijeh, za njih ne kaže da molim. I s ovim ću s njim završiti. Iako imaš jako puno toga, mora se preskakati. Ali ono što je u pitanju i među kršćanima, jako pitanje, jeste što da radi kada vidim da netko čini grijeh? Što da radim kada vidim da netko čini grijeh? Što radi? Da li odgovara? Ne. Da. Odgovor je da. Jer odgovara. Ja sam čuo ono to. I sam sam sudjelovao to. Da, odgovorim, da. Ogovaramo. Ne radimo po pismu. Ogovaramo. Osuđujemo. Klonimo se takvih ljudi. Da li je to ispravno? Ne. Šta ljubav će? Molim, zastupam. Molim, zastupam. Molim za tu osobu. I kao rezultat, Bog daruje život. Bog daruje život. Ljubav moli za grešaka, za brata koji je u vjeru. Come on, ljudi. Volite od nas.
možda nisu sada ovdje i oni su negdje u grijehu, mi kažemo, ma da. Bla, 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 bla. Zašto ne bi molili? Zašto ne bi molili? Znam, znam, grijeh je, ponavljam, možda će se ti naći u toj situaciji. Nemojmo biti presvet, jedan presvet. Mi nismo. Aleluja. Ljubav u praksi oslobađa Boži život u ljude i vraća ih nazad na pravi put. To radi ljubav u praksi. Moli, moli, onda će Bog poslati nekoga ili će tebi reći idi tamo i vrati ga na pravi put. Ja ti dajem riječ, ja ti dajem pomazanje, sada je vrijeme za tu osobu, idi pokupi. Nikada Bog ti neće reći, pa da znaš, neko drugi će, nemoj ti za njega moliti, pusti ga na problem. Neće to. I onda kaže Ivan, da ima nekakav smrtonosni grijeh. Ja ne bi ulazio u teologiju smrtonosnosti grijeha, ali malo ću vas samo izazvati. Isus kaže, u kontekstu ovog molitve, Isus kaže molite za oni koji vas progone. Znači i oni koji te progone ne čini smrtonosni grijeh. Isus je na križu molio za one koji su ga ubili. Znači, očito ni oni nisu počinili smrtonosni. Čujte, ovo je jako bitno. Mi nekada tako lako odrežemo, ovo je učinio to, te smrtonosno. Isus kaže, molite za one koji vam rade o glavi. Interesant, nije li? Čak nam, mi smo otkrili da nevjenčani vjernik, da vjenčani vjernik sa nevjernikom posvećuje svog nevjernog partnera. A fuj čovječe, Bog i to nekako nalazi ovoga, nalazi način. Sad, ako smo poznali molice nevjernike, ako su nevjerni posvećeni zbog bračnog saveza sa vjernicima, koji je to smrtonosni grijeh? Pa budući da je u kontekstu prve Ivanove poslanice koja je definitivno ispunjena ljubavlju prema braći i ljubavlju prema Bogu, moguće da je povezano sa mržnjom prema braći. Onome koji je okrenuo svoje leđa braći, Isus kaže to na jedan ovaj način, ja onome koji sablazni jednog od ovih malih, bolje bi mu bio da se stavi bliski kamen u vrata da baci u glavu. Vidite, grijeh, to je mržnja prema bratu koja sablažnjava brata je strašna stvar. I očito je jedan od smrtonosnih grijehova, one koji sablazni, koji učini da se netko spotakne od tebe, od tvoje ponašanje, djela, riječi. Čujte me, pazite kako živite. Jer ako se netko spotakne od tebe, Bog će tražiti svojih krv kod čovjeka. Ovo je opasno i mi moramo jako, jako paziti. Možda, po dedukciji, na kraju zadnja rečenica Ivanovog evanđelja kaže dječice, ponite se idola. Možda, samo kaže, možda su idolopoklonstvo, ili kad nešto stavimo prije Boga, također smrtonosni grijeh. Kaže, ovima su se predali grijesima, oni voljeći više, ljubeći svijet, nego Boga. Oni su izgubljeni, doživjeli su prodalu vjeru, kaže, ako smo pavili, filan, neki himen, nekako filan. Znači, to su ljudi koji su stavili svijet ispred Boga. Ljudi koji su stavili idolopoklonstvo, imali su idol u svome životu, svijet, bogatstvo, moć, muškarca, ženu, ispred Boga. Možda je to smrtonosno, ja samo sada ovako malo razmišljam, ali činjenično je ovako, činimo da se neko sablazni od nas i propadne. Ljudi moji, opasno se moramo razmisliti od toga. Pazimo živu. Ljubav ne čini nikoga sablažnjivim. Ljubav neće sablažniti nikoga. Mi živimo u ljubavi, onda nećemo morati razmišljati o tome jesam li počinio ili nisam li počinio smrtonosni grijeh. Razumijete? Živimo u ljubavi. Ljubav jedni prema drugima. I tako se očituje ljubav prema Bogu. Znam da je bila duga. Znam da je bila možda i žestoka, s obzirom na to da nam je slavljenje bilo veselo i zabavno, ali ja vjerujem samo da je to poruka koju nam Gospodin daje.
Ja ne bih rekao da je ljubav slabost, ja bih rekao da je duhovna i mentalna snaga i odluka. S kojom bez obzira na sve što je meni netko učinio ili čini, ja odlučim ljubiti. Ako si prepoznao da si falio tu ljubav, sad je vrijeme na pokajanje. Kada je Isus zvao crkvu u Efezu na pokajanje, on je rekao ovo. Knjizi Otkrivenja. Sjeti se da si svoju prvu ljubav ostavio. Braćo i sestre, vratimo se na pravu ljubav. Sjetimo se odakle smo pali. Vratimo se. Vratimo se nazad u prvu ljubav. Dajmo da stvarno ljubav Božja bude među nama. Toliko snažno. Da ovaj svijet kaže, wow! Da vidimo manifestaciju slave Božje kao nikada sada. Bog nas poziva na to. Ja nisam citirao svoje stihove, ja sam citirao stihove apostola koji je prošao, stvarno je prošao. Možemo se ustati.